a evo i prve reakcije istarskog župana. Sretan sam, naime, radili smo onako kako je Ministarstvo uprave propisalo, što je više puta potvrdila i revizija. I sada idemo raditi, projekti čekaju, a vama želim lijep vikend. Hvala. Samo to, hvala. Podsjećamo da je USKOK-ova optužnica Flega teretila za protuzakonito povećanje svoje i plaća suradnika dok je bio na funkciji buzetskog gradonačelnika. Procijenjeno je da su na taj način od 11. ožujka 2010. do kraja svibnja 2013. godine u proračunu Buzeta ostali bez oko pola milijuna kuna. Na sudu nije dokazano da je Flego imao namjeru postupati protuzakonito. USKOK je u svakom slučaju nezadovoljan sa ovom današnjom odlukom Županijskog suda u Rijeci. Dakle, smatramo da je odluka donesena zapravo pogrešan zaključak iz svih činjenica i dokaza koji su izvedeni tijekom rasprave, dakle iz materijalnih i iz personalnih dokaza. Naše mišljenje, dakle, čuli ste mišljenje suda, dakle da ovdje nije bilo namjere, da okrivljenik nije zapravo trebao poznavati i nije poznavao propise, da je vjerovao stručnim službama. Presuda je nepravomoćna, a iz USKOK-a su najavili žalbu.